Koliko je širom svijeta, što ga žarko sunce sja. Nema većeg siročeta, nego što sam majko ja. Sve djevojke, aman, sve djevojke, džanum, na vratima stajahu. Samo moja, aman, samo moja, džanum, na demir lipeđeru. Osmane, druga je pjesma bila super. Prvu također nisi loše opjevao, samo znaš, pravio je tamo nešto što je totalno zabranjeno. Jesi slušao pjesmu Koliko je širno svijeta kad je pjeva Zain Mamović? Nema ni jednog moguće trilera. A ti nema reda da nisi stavio neki triler. Triler? On je lijep kad se stavi, gdje mu je mjesto. Ne stavljaj ga onda, ne spravi ga ko iz rukava. Gdje mu je mjesto, stavi ga gdje nije nemoj. No. To je teška balada koja ne trpi takve egzibicije. Uošte nema. Vrlo turovno je stvari pjevat. No, to mi ne takvi nepotrebni iskakanje, nego držati se ravnoj melodiji kako je to činio veliki Zajm. Ali niste bez dara, to je očigledno. Kako je protekao tvoj nastup? Ja sam zadovoljan. Generalno, moglo je malo bolje. Imam vas čak da nikad do sad, već sam nastupao negdje pred kamerom, nisam u tremku danas, nešto mi je baš posebno. Da. Pohvalio tvoju drugu interpretaciju, dok za prvu i nisu baš sigurno. Dobro, to je nešto moje bilo što sam već od ranije čuo od nekog drugog. Da. Pa jest sigurno. Ovo mi ne znam, prvi put ovako da imam tremu, kažem, već sam se pojavljivo, tako da.